Pozdrav svima ljudi, ja sam Crow Legend i ovo je prvi video Vlogger Go Virala u kojem govorim, ali u ovom videu neću igrati gameplay, nego ću vam pokazati nekoliko easter eggova koji su ubačeni u ovu jako zanimljivu igricu. Prvi easter egg vam neće lako biti otkriti, zato što trebate imati dovoljno novaca u igrici da kupite game konzolu, znači kao konzolu trebate kupiti. I sada, ona kad vam je u sobi, na njoj se okreću razne slike, kao što vidite. Ali pogledajte, ali sad ćete vidjeti zanimljivosti. Mnoge igrice se vrte, od toga su vam sigurno neke poznate. Evo sada se vrti. Evo ova igrica jako podsjeća na Minecraft, kao što možete vidjeti, a ova podsjeća na jednu horror igricu Slenderman, gdje čovjek sa bijelom facom vam se ukaže, zapravo nema lice, samo se ukaže vam se u šumi. To je jedna horror igrica, a vjerujem da svi znate što je Minecraft i evo ovaj lik strašno podsjeća na Steva koji kopa i poviše njega je blok. Što je odličan easter egg ubačen. Drugi easter egg u ovoj igrici je također zanimljiv i pomalo malo i zastrašujući. Kad idete doli u ovim stvarima s kojim se možete reklamirati, imate Start Conservation. I to možete kupiti, ali nije to sada bitno, nego što je nacrtano ovdje. Nacrtan je vanzemaljac i znak jednako, te ispod toga trokut sa okom koji podsjeća na Iluminate. To me jako začudilo što su ubacili u ovoj nekoj igrici koja je posve dječja, uopće nije nešto posebno. I stvarno me iznenadio taj easter egg i to bi bilo to za ovaj put. Ako vam se svidio video, ostavite like i preplatite se na kanal Crow Legend i pozdrav!